gospodin Grbin i gospođa Benčić koji su davali te izjave, jer se očito očajnički trude naći neku temu, jer nemaju zapravo ništa za ponuditi hrvatskim građanima, nemaju nikakvih ideja, nego se očajnički nadaju naći neku temu gdje bi na potpuno jedan nebulozni način ono što su to jutro pročitali na nekom portalu, pokušali interpretirati na svoj način i to naravno nema apsolutno nikakve veze. Dakle, sasvim sigurno ta teza je potpuno lažna, potpuno izmišljena, ne znam otkud mi je uopće pala na pamet. Dakle, gospođa Vanja Marušić je imenovana za ravnateljicu USKOK-a prvi put u studenom 2018. godine u mandatu Dražena Jelenića. USKOK je dio državnog odvjetništva, dakle to moramo znati, on je samo jedan dio državnog odvjetništva i državni odvjetnik je zapravo nadležan za USKOK. Drugi put je imenovana u studenom 2022. dakle prije par mjeseci svega u mandatu gospođe Zlate Hrvoj Šipek. Oba dva puta uz pozitivno mišljenje ministra pravosuđa, jer se traži uvijek mišljenje ministra pravosuđa. Dakle, ona je dala ostavku, ona nije dakle razriješena dužnosti, ona je dala ostavku na vlastiti zahtjev, vjerojatno potaknuta s određenim moralnim poticajima vezanim uz ono što se dogodilo godinu dana ranije. Dakle, ali razrješenje i razlozi za razrješenje ravnateljice USKOK-a su apsolutno u nadležnosti državnog odvjetništva, odnosno državne odvjetnice, radi se o potpuno internoj stvari. Ako je interno stvar, zašto je odvjetništva i DORH-a na koji izvršna vlast apsolutno nema nikakvog utjecaja. A zašto onda premijer taj dan, dakle zašto je bio na sastanku sa glavnom državnom odvjetnicom i ponavlja, i rečeno je ponovno i danas iz vlade da se radi o internoj stvari, rekao je tada da mu ona ponovila sve ono što je bilo i u priopćenju. Zašto su oni bili na sastanku ako ona odgovara ministru Malenici, ministar Malenica mogao je to prenijeti premijeru, što je točno htio premijer još čuti osobno od glavne državne odvjetnice, imate li kakva saznanja? Ako je to interna stvar, zašto je onda gospođa Hrvoj Šipek dolazila na sastanak i izvještavala premijera o svemu? Pa pogledajte, izvješće je zaprimio ministar pravosuđa i uprave. Logično je da ako je premijer htio neke dodatne informacije imati, da je došla i glavna državna odvjetnica upoznati premijera na sastanku 20. travnja sa određenim detaljima vezanim uz ostavku, ponavljam ostavku, ne razrješenje, dakle ravnateljice USKOK-a. Ali isto da mu se šalje poruka da je DORH neovisan i samostalan, a onda isto da imamo taj sastanak. Dobro, ali pazite sad. Da ja postavim protupitanje, da vam premijer rekao, a ja nemam pojma o tome šta se događa, vi biste prvi bili koji biste pitali, pa kako možete ne imati pojma o tome šta vam se događa u USKOK-u, šta vam se događa u državnom odvjetništvu. Ne, ja kažem... Pa dobro, ne možete me uzvratiti sa hipotetskim pitanjem koje nitko od nas nije postavio. Znači, cijelo vrijeme pričamo o neovisnom samostalnom DORH-u i USKOK-u. Oni su svoje to odradili i o tome samo izvijestili. Premijer valjda ima pravo doznati neke stvari koje znaju i novinare, koje znaju mediji i tako dalje. Pa to mi se čini prilično logično.